dragi gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Zapadnu stranu, prvu u novome radnome tjednu. Večeras se družimo uz Pulsku kazališnu kuću, uz Istarsko narodno kazalište. Razgovarat ćemo o novoj premijeri koja nas uskoro očekuje, točnije 28. listopada, dakle ove subote. Vidjet ćete onako po onome što sam ja čitala, vidjela i o čemu piše. Čini mi se vrlo zanimljivo, ali i sami ćete se u to uvjeriti. U drugom dijelu, odnosno od 20.55, slijedi Novigradska kronika, nova kronika u našem ciklusu kronika. Krenimo mi odmah sa našim kazalištem. Sa mnom u studiju večeras, najprije ću reći, razgovarat ćemo o predstavi Neprilagođen. Tim povodom večeras pozdravljam Geu Gojak. Dobro vam večer i dobrodošli. Hvala. Autorica i redateljica predstave. Uz Luku Mihovilovića. Dobro vam večer, dobrodošli. Hvala. Sa nama je i ravnateljica Gordana Romela Kajić. Dobro večer i vama, dobro nam došli. Dobar večer, još bolje vas našla. I Luka Mihovilović, autor također ove predstave Neprilagođen. Dobro večer i vama. Dobro večer. Autor i glumac. Dakle, nova premijera u Istarskom narodnom kazalištu. Evo, predstava Neprilagođen. Da. Kako, zašto, mladi dvojac. Mladi dvojac, stavili ste me između njih ovako kao valda. Tako smo došli na prvi sastanak. To smo nekako balansu. Tako na prvi sastanak. Da, tako baš u boje. Ne, evo, zaista sam sretna rijetko kada imamo u jednom mjesecu dvije premijere, što u ovoj kazališnoj sezoni u listopadu, evo, nakon Američke patrole u Mornaričkom parku, predstave Čakavske scene, za sam kraj mjeseca jedan iznimni kazališni događaj kojeg su radili dvoje, da tako kažem, povratnika, pulski umjetnici, glumci koji su svoje prve glumačke korake napravili u Istarskom narodnom kazalištu, otisnuli se nakon toga na akademije izvan Hrvatske, završili glumu, bili angažirani, puno radili i ja sam zaista ponosna kad u ovom našem okruženju svjedočimo masovnim izlasima mladih iz Hrvatske, ovo dvoje ljudi se vratilo. I ja sam sretna. Evo, što su oni pokucali na vrata. Možda bi trebalo reći da smo se vratili. Otkud ste? Nismo baš bili daleko. Ali smo se vratili u svoj grad. Pa evo, Gea je završila, odnosno, trogodišnji studij Akademije u Osijeku, nakon toga je master završila u Novom Sadu, pa je tamo i radila i ona će reći o sebi nešto više. Luka je završio akademiju u Novom Sadu, također nakon toga bio puno angažiran u Subotici, pa u Bitev teatru u Beogradu, odakle je i došao. Evo, to je vrlo kratko, ali zapravo je tu već puno, puno godina. I za vas, dakle, i puno kazališnih utakmica, da tako kažemo, u nogama. I ono čega su se oni uradili je doista jedna vrlo, vrlo ozbiljna tema. I meni je iznimno drago što ovo dvoje mladih ljudi na jedan vrlo, vrlo ozbiljan način promišlja kazalište. I moram reći da sam osobno bila iznimno, iznimno ugodno iznenađena nakon razgovora sa njih dvoje o temi koju namjeravaju postaviti na daske ovoga kazališta. Fokusirani su na društvene probleme, na društveno angažirano kazalište, promišljaju o tome kako kazalište učiniti interesantnim i privlačnim mlađim ljudima. Ova predstava je u neku ruku mišljena za srednjoškolce, iako je ona u večernjem terminu, će biti i premijera i igraće se u večernjim terminima, ali isto tako igraće se i za srednjoškolce i za oni kojima će to biti interesantno. Razmišljali smo da profesori zajedno sa djecom komentiraju ovu predstavu, da razgovaraju sa učenicima o njoj, jer je ona, čutit ćete sada iz njihovih ustiju, iznimno, iznimno intrigantna i tema jedna koja je iznad svega aktualna kako danas, tako je bila i nekad prije, samo se o tome puno manje govorilo nego sad. Evo, pa... Započet ćemo sa Geom. Koliko dugo radite na ovoj predstavi? Puno surađujete sa Lukom i suradnja ta dugo traje, ali ovo je možda nekako prvi profesionalni projekt. Da, pa kad si ti mene zapravo pozvao? Prije ljeta? Da, tad smo sedmi mjesec. Maj. Ne, ali u maju smo već pričali. Luka je meni u maju već rekao šta želi raditi, odnosno kojom temom se želi baviti. I rekao mi je da bi volio da ja to radim s njim, odnosno budući da je on htio i režirati i glumiti u predstavi, trebalo mu je neko treće oko ko će sve vrijeme ga nekako kontrolirati i promatrati kako radi. Mora biti sa strane ta neka kritika, ali tako? Da, pa mislim da je pogotovo monodramu jako teško raditi sam, pogotovo takvu tematiku i pogotovo kad je nešto autorski projekat. Znači gdje vi morate zapravo sve stvoriti sami.
možda je lakše raditi monodramu gdje postoji već neki predložak ili tekst, ali ovo mislim da bi malo si napravio medveđu uslugu da je krenuo sam raditi. I mi smo zapravo, kad je on meni rekao da želi raditi, da se želi baviti kao tematikom homoseksualizmom, ja sam rekla dobro, super, ali nisam nekako imala jako bliski odnos prema tome, nisam znala točno uopće kako to kroz monodramu napraviti. I onda smo ja on zapravo jedno 4 mjeseca jako puno istraživali o tome, razgovarali, čitali knjige, ispovijesti homoseksualaca, roditelja i tako dalje, njihovih. I onda smo zapravo skupa došli na ideju da napravimo predstavu koja će biti namijenjena svima, koja se neće baviti samo homoseksualizmom kao problemom, nego koja će se baviti zapravo uzrokom tog problema, a to su etikete i predrasude, zbog čega mi najčešće diskriminiramo ljude. Tako da je ova predstava poprimila tako neki velik značaj i obim svih tih malih tematika kojim se mi dotaknemo u predstavi. I nije ispovijest, što je jako bitno, nego imamo 2 segmenta u predstavi. Jedan je individualan, gdje vidimo dijete koje odrasta od najranije dobi pa do neke zrele dobi, odnosno 30 godina. I onog trenutka kad to dijete počinje ići u školu, u taj život se upleće i društveni kontekst i on se susreće sa svim kao što se mi susrećemo u životu. I naspram društva gradi svoj identitet. E sad, ako naše društvo nama postavlja norme koje su vrlo ograničene, koje su vrlo zacrtane, ako se ti u bilo čemu izdvajaš, ti si već neprilagođen ili te uči kako se trebaš uklopiti. I zapravo je pitanje da li onda gubimo svoju osobnost u svemu tome. Tako da Luka igra i jednog dječaka koji poslije odrasta, i školu, i učitelje, i roditelje, i religiju kad se dotičemo homoseksualizma, i zakon, i pravdu, i sve ono zapravo, sve one ljude i stavove koji bi nešto mogli reći na tu temu. Autorski projekt, kako i zašto baš ova tema? Pa dosta toga je Gea već rekla, ali prvenstveno mislim da je poticaj za ovu temu nastao iz samog razgovora sa srednjoškolcima, odnosno djecom koja pohađaju dramski studio INK. Poslije razrednog neprijatelja prošle godine imali smo tendenciju odmah napraviti, razmišljati o tome koja bi mogla predstava naslijediti taj princip rada, odnosno da kazalište ima društveno angažirane predstave koje će se baviti tematikom koja treba interesirati, odnosno koja može utjecati na srednjoškolce. I pošto kako sam se ja vratio iz Novog Sada, ja sam mislio da ovdje je situacija bajna. Puno bajnija nego što, nego što sam ja očekivao to, iako smatram da je daleko otvorenija situacija nego što je tamo, ali u jednom trenutku vidio sam baš ove stvari o kojima je Gea pričala, da se tu ljudi kače za određene stvari koje su toliko površne i nebitne ukoliko gledamo određenu personu koju treba upoznati. I onda sam nalazio određene predloške koji su svi poslužili za ovu predstavu. Tu postoje određeni tragovi svakog tog predloška, napravljena jedna masa koja sada funkcionira kao samostalna. I nekako mislim da ova predstava stvarno sa jako jednim dobrim, debelim razlogom tu gdje je i način na koji je postavljena, na koji je rađena, nije nikakav protest, nije nikakav način, mi sad tražimo određena, mislim, sad provući ću paralelu, pošto ono što nam se servira su najčešće gej parade, odnosno ono što mi vidimo. I na tim gej paradama, odnosno na Zagreb Pride i ostalo što mi imamo, vi vidite određeni tip protesta i svega. Mi se nismo htjeli baviti time, mi smo se htjeli baviti šta je individua u cijelom tom sistemu, odnosno društvu, i koliko osoba može ostati cjelovita i nekako slijediti svoje osjećaje u odnosu na to koliko je modelira društvo i okolina koje je okružuje. Što može biti stvarno tragično. A mi smo na neki način ovu predstavu i postavljali iz razloga što će u publici sigurno biti jako puno djece koja trenutno istražuju određene stvari, koje ne znaju da li jesu, mislim, taj period srednjoškolski je stvarno jako osjetljiv. Ukoliko oni dobe bilo kakav odgovor, mi smo napravili jako velik posao ovdje. Pritom postoji određena empatija koja će se dogoditi sa samim likom koji smo mi kreirali na sceni i siguran sam da
u odnosu na sve komentare koje predstava nosi, da će u stvari biti jedan vrlo, vrlo iskren odaziv nakon predstave, rekao bih. Kako teku probe? Sa kojim dijelom ste do sada možda imali najviše problema? Jeste li nešto mijenjali od zacrtanog u startu? Joj, ba mi kako smo imali taj ovaj određen kostur, ja sam stalno govorila, joj, samo kad završim ovo djetinjstvo, onda će sve biti lako. A meni djetinjstvo, meni to bilo kao najlakše. I onda super, kad smo došli do puberteta, joj, Bože, sačuvaj, ovaj pubertet, kako ćemo sa to? To je zapravo kao i s djecom, ono, čekaš da prođe dio kad su mali. Da, dok se zapravo ne uhvatiš u koštac nečim. Ali u suštini mi smo se jako dobro igrali. I ja osim što sam sretna što je mene Luka pozvao da ovo radim s njim, također sam sretna i zbog sebe i zbog njega što smo imali neko ogromno povjerenje jedan u drugog. Što se nikad nije desilo da ja koja sam sa te strane redatelja, iako smo oboje autori i redatelji, nikad se nije desilo da on dovodi u pitanje moje mišljenje ili zadatke koje se meni mu davala. Tako da smo vrlo lako dolazili zapravo do stvari i igrali se kroz razne improvizacije i vođene vježbe kako bi što lakše došli do tog nekog istinitog teksta jer smo sami pisali tekstove. I zapravo su svi nastali iz vježba i iz proba. Nikad nismo sjeli u suštini i sad napisali nešto iz glave. Nego iz temperature tih problema i tematika kojim smo se bavili. Tako da u suštini, da se danas ne ureknem, bilo je lako. Da, bilo je lako. Ja se često sad baš u posljednje vrijeme i pričamo kako je sad predstava dobila oblik koji će se predstavljati u subotu. Nekako je, koliko god je to teško u smislu toga da to jedna osoba igra i sve to sat vremena traje, predstava traje sat vremena, ja poslije tih sat vremena izađem fizički umoran koji poslije svake predstave, ali nekako sve je lako išlo kroz tu predstavu. A tu je 7 do 8 likova koja mijenjam tokom predstave. Tako da nije, ja sad ono, vozim jedan lik i to je to. Nego tu se konstantno su preskoci, uskoci, komentari, pjesme. Ima jako puno određenih stilizacija koje smo ubacivali u predstavu. I nekako je, baš ja mislim da sve leži u tom procesu koji je bio jako, jako lagan u komunikaciji, jer smo oboje u jednom trenutku, kako smo prešli taj period gdje smo se pokušavali razumjeti i kada smo, ali to, mislim, to je normalno, i u jednom trenutku kada kreneš se voziti po istim šinama, to je, evo, svi smo se dovezli gdje treba. Da. Ali to čini mi se da dolazi upravo ono što je ravnateljica potvrdila. Mladi ljudi sa iskustvom koji uživaju u onome što rade, sve ovo što su sad rekli potvrđuje upravo to. Da, ja niti jednog trenutka nisam nešto sumnjala ili strahovala hoće li to biti dobro ili ne. A već sam čula komentare oni koji su sad ulaze u proces da je predstava sjajna. Da je predstava jako dobra. I to me iznimno veseli. Kažem, ja nisam o tome dvojila niti jednog trenutka i oni su dobili moje povjerenje nakon prvog razgovora kad su rekli što kane napraviti i kad sam vidjela koliko su zapravo ozbiljni i predani. I mislim da iza toga može biti samo dobra predstava. Tako da sam uvjerena da će je ljudi voljeti, a u svakom slučaju kad će htjeti promišljati o njoj dublje, onda će sigurno naći materijala koji će ih intrigirati. Vjerujem, ne znam da ste razmišljali, ali vjerujem da bi bilo i puno upita da postoji kontakt, odnosno komunikacija s publikom. Vjerujem da bi se osobito srednjoškolci uključivali na ovu temu. Da, mi smo na neki način namjerno malo izbjegavali to, zato što malo idemo na jedan indirektan način komunikacije s njima. Oni će sigurno dobiti određenu komunikaciju promišljanjem uopće o predstavi. Sad, sam trenutak da mi ulazimo u određene pitanje odgovore, mislim da bismo samo zatvorili stvar. Ali smo osmislili da nakon predstave zapravo će srednjoškolci dobiti evaluacijske listiće na kojima će biti određena pitanja koja bi mi jako voljeli da oni ispune. Da vidimo uopće koji je njihov odnos prije bio o toj temi, koje je sada, da li ih je išta navelo da promijene svoj odnos, kako su zapravo ugradili svoj stav. Jer mi često poprimamo stavove tako što učimo vrijednosti ili tuđe stavove prihvaćamo kao svoje. I često imamo neke predrasude iz neznanja.
A mislim da je u ovoj predstavi jako dobro što mi nudimo svo znanje iz svih uglova i onda je super da nakon toga odlučiti koji god hoćeš imati stav, ali onda nek taj stav bude potkrijepljen znanjem, ne samo pukim, ono, kako se to kaže, preuzimanjem nečeg tuđeg. Da. Mene ste zaintrigirali to vrlo. Ako vam išta znači, vidimo se svakako u subotu. Ne bih voljela da nam cijelo vrijeme prođe, a da se ne dotaknemo programa. Što nas još očekuje, onako što biste vi izdvojili? Da, ja bih samo rekla da evo, do kraja mjeseca, dakle ovog listopada, imamo još jedno gostovanje prije premijere. I to je predstava gostujuća privatne kazališne produkcije Play Drama iz Splita i koprodukcije zapravo njihove sa kazalištem mladih iz Splita. Riječ je o predstavi Zbunjoza koju je režirao Ivan Plasiblat i četiri mlada glumca igraju u toj predstavi. Predstava je njemačkog, poznatog njemačkog dramatičara i redatelja Maurisa von Meyenberga koji je mlađi, 72. godište. I osobita je vrijednost njegovih dramskih tekstova u tome što kroz oprost kojem ocrtava suvremenog čovjeka provlači i duhovitost i ljubav za svoje junake. Evo, to je jedna ljubavna, ajmo reći, zavrzlama, četiri, dva para, dvije glumice, dva glumca, Nikša Arčanin, Bojan Brajčić, Sara Ivelić, Ana Marija Veselić. Nama možda nepoznati glumci, ali to ne znači da predstava nije dobra. Zbunjoza 25. Nakon toga premijera naša i dakle reprize predstave Neprilagođen 30. i 31. Također u 20 sati. Predstava se igra na maloj sceni. A nakon toga zakorašit ćemo nakon blagdana svih svetih u Studeni. U Studenom je doista jako puno programa. Četiri predstave koje su u programu pretplate, koje smo i najavljivali. To je predstava Velika zvjerka u izvedbi kazališta Planet Art iz Zagreba. Zatim Mizantrop, predstava gostovanje Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca iz Rijeke. Još jedno ovako, rekli bismo, društveno angažirana tema. Osoba koja je pravdoljubac i koja svakome kaže u lice ono što bi trebalo reći, bez licemjerja, postaje zapravo izopćena i odbačena iz društva upravo zato što je takva. Ali to je tako očigledno. Da, da. Dakle, Velika zvjerka, Mizantrop, zatim Barufe, dvoranska premijera naše predstave koja je nastala u koprodukciji četiri kazališta, Istarskog narodnog kazališta, Slovenskog narodnog gledališća iz Nove Gorice, zatim kazališća gledalište Kopar, kazalište iz Kopra i Teatra Stabile iz Trsta. Barufe u dvorani premijerno 18. studenog i ta predstava je u pretplati, a prije toga još dvije predpremijere. Zatim još u programu predstava, velika ansambl predstava Ustav Republike Hrvatske u izvedbi kazališta Kerempuh iz Zagreba 27. da ne zamaramo sad ljude s tim datumima. Dakle, to su četiri predstave iz programa pretplate. Zatim, kako se ove godine pomakla noć kazališta s 18. sa 3. vikenda na 4. I pridružili smo se i toj manifestaciji u sklopu noći kazališta 25. u subotu. Izvešćemo predstavu Mistero Bufo. Ulaz je slobodan za sve posjetitelje. Predstava se igra na velikoj sceni. Reprizirat ćemo između ostalog i Štorice od polnoći. Organizirana je to posjeta u jutarnjim satima u maloj dvorani. Autor, redatelj i pripovjedač je Aleksandar Bančić. Također jedan gostujući program stand-up show Nikole Đuričkog. Jedno gostovanje u organizaciji Viri do SA iz Pule. I jedan glazbeni program. Ugostit ćemo poznatu pulsku, odnosno nekad pulsku, sad više radi u Italiji, pijanisticu Jasnu Kovačević,
koja je sopran. Nju će pratiti uz klavir Sandro Vešliga i poznati pulski pijanist. Koncert je na rasporedu 4. u subotu, a na programu su dijela Petra Ilića Čajkovskog i Sergeja Rahmanjinova. I nešto što već dosta Puležana zna, jer je sam naš program na našim web stranicama, sve se ulaznice mogu kupiti i online uz popust od 10%. To je jedan spektakl, Orašar na ledu, u izvedbi Sankt Petersburškog State baleta, u utorak 14. Dakle, Orašar na klizaljkama, baletani na klizaljkama, led na čitavoj pozornici Istarskog narodnog kazališta. Evo, to je program uglavnom za studeni. Naravno da ćemo se mi još u prosincu vidjeti, tako da ćemo tada najaviti program za prosinac zapravo i ono što nas čeka. Sada, dakle, nakon Zbunjoze slijedi i ono zbog čega smo večeras ovdje i čemu smo posvetili najveći dio, to je Neprilagođen. Moram vas još za kraj pitati, je li sve spremno? Imate još 5 dana, vjerujem da je ono glavno. Da. Važno je dvije stvari. Nekako uvijek nam fali vremena. Pa, ali je dobar šlagvort za ovo što ste pitali. Spremno će biti sutra. Sutra imamo prvi dan tehničkih proba, tako da sutra se predstava oprema zajedno sa svjetlom i sa animacijama i projekcijama, što je jako važno reći, da nam je jedan od suradnika i maltene moj partner na sceni, Vibor Juhas. On je radio predivne projekcije koje odlično prate cijelu priču. Tu su oblikovatelj svjetla Dario Družeta, oblikovatelj tona Miodrag Flego i inspicijent Manuel Kaučić. I to je mala, ali sretna ekipica. Kombi ekipa. Sutra je sve spremno. Da. Ništa, evo, za kraj, ne preostaje nam drugo, dakle, nego subota, jel tako, 28. u 20 sati. Da. Tako je. Reprize 30. i 31. također isto. U 20 sati. Vjerujem da će biti dobro posjećeno i želim vam puno uspjeha. Hvala. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Bilo je to sve u današnjoj zapadnoj strani. Kao što sam već rekla, nakon ovoga slijedi Novigradska kronika. Ostanite i dalje uz program TV Nove. Mi vas pozdravljamo ovdje iz studija u Mletačkoj 12. Laka vam i ugodna noć. Doviđenja.